Ste spremni? Da! Ja! Bravo, Saša! Ko će je rad? Ja sam prvo bio na zapadnoj Ukrajini, još je Ukrajini, a onda sam došao u Vengriju, u Mađarsku i onda smo došli u Zagreb. 13-godišnji Aleksandar danas živi u Samoboru, a dolazak iz Kijeva u Hrvatsku na poseban način promijenio mu je život. Postao je sportaš. Nogomet je preteško za mene. Možda za drugo djece to je super, ali ja sam odlučio da ne budem nogometaš, nego budem džudoš. Saša, kako ga od milja zovu, bio je uporan u želji da upiše lokalni sportski klub Profectus. Unatoč cerebralnoj paralizi i tomu što je gotovo slijep, susret s trenerom Matijom Frlićem otvorio mu je vrata. Ma, sad si rekla pred kamerama. S obzirom da djeca s teškoćama radi jako malo klubova u našem gradu i općenito u našoj državi, puno premalo, ja sam mu rekao da može trenirati vjerojatno kod nas, da mora pričekati 2 mjeseca. Nije čekao 2 mjeseca, već idući dan Saša se na treningu pojavio prvi i time pokazao svoju volju i upornost. Kod trenera mi to puno govori o sportašu s kojim radim, kad si prvi i kad jedva čekaš da to krene. Bio je jako, jako predan, vrijedan i motiviran i njegove želje i angažman su bili nevjerojatni. I tako da nakon tog prvog treninga zaboravio sam ovih 2 mjeseca koje sam rekao mora pričekati za probni trening. Prije džuda Saša se nikada nije bavio sportom. Pridružio se klubu na prijedlog oca, koji je obećao da će ga uključiti u sport kada se pridruži ostatku obitelji u Hrvatskoj. Sada Saša ima već ne 2 treninga svaka tjedna, a već 4 i 5 treninga, i to odlično ne samo za tijelo, ali i za dušu. Svojim osmijehom i upornošću osvaja sve oko sebe, ali osvaja i nagrade. Baš nedavno broncu, na natjecanju u Nizozemskoj. Trener Matija prošao je brojna natjecanja, no ovo ima posebno mjesto u njegovom i Sašinom srcu. Pa, bolje mi to ostati. To je ono što je. Kad ću vratiti Ukrajinu, onda ću onda prestati trenirati judo, onda ćemo biti dosadno. Aleksandar je jedan od najvrednijih sportaša koje ja imam u dvorani. Nikad mu ništa nije teško, unatoč nekim njegovim fizičkim nedostacima koje ima i teškoćama, i biti Aleksandrov trener je najljepši posao na svijetu. Ponosno sam od njega. Bravo. Znam prebacim.